Usijana politička situacija, sve žešća retorika i konvoji vojne pomoći koji stižu Ukrajinu na izgled govore o neminovnoj eskalaciji iz političkog oružani sukob. Međutim, dok politika i mi mediji neumorno koristimo sintagmu zveckanje oružja sve dok se ne izliže do besmisla, to zveckanje se zapravo baš i ne čuje tako glasno. Jer desetak tisuća vojnika koje je Zapad tobože stavio u pripravnost, tako da sjede u svojim vojarnama u Teksasu i Yorkshireu i par aviona oružja za obranu Ukrajine, apsolutno ne znači ništa. Naime, u bici za teritoriju Ukrajine u Drugom svjetskom ratu između Njemačke i Sovjetskog saveza s obje strane sudjelovalo je 4 milijuna vojnika. Ukrajina je inače sada 22. vojna sila, a Rusija druga vojna sila na svijetu. O stanju ukrajinske vojske, hrvatski i ukrajinski vojni analitičari i Ivan Skorin. Operacija Barbarossa, prva bitka za Kijev, druga bitka, Crvena armija, nacisti, milijuni vojnika. Nikakve takve masovne invazije sada neće biti, jer brojke na terenu nisu ni približno jednake. Ovo su prizori od sinoć s rusko-ukrajinske granice, a u unutrašnjosti zemlje priprema ukrajinskih civila, rezervista, vježbe otvorenog sukoba. Ukrajinci otvoreno najavljuju da su spremni. Ljuska, pomagaj mi pakovat čemodan. Jedem rodinu zaštićati. Mi s djetetom sad sjećanje общались. Papa, если будет война, что ты будешь делать? Я сказал, что папа будет пойдёт на войну, а ты будешь с мамой и старшая дочка дома. A Hrvat koji je 6 godina kao dragovoljac ratovao u Ukrajini kaže kako bi i sada u slučaju otvorenog sukoba stigla pomoć ukrajinskim borcima iz inozemstva. Bi apsolutno u svakom slučaju, čak i više. Po svakom slučaju vjerujem da bi, obzirom da imam i kontakte sa ljudima koji su već bili tu iz ostalih zemalja, tako su informacije tamo puno... Spremni su? Spremni, da. Spremni su. Ovo su brojevi crno na bijelo. Kopnene snage Ukrajine broje 200 tisuća vojnika, Rusije 850 tisuća. 2000 ukrajinskih tenkova naspram 12 tisuća ruskih i 12 tisuća ukrajinskih oklopnih vozila, a 30 tisuća ruskih. U zraku također sličan omjer. 69 ukrajinskih borbenih aviona, 770 ruskih, 34 helikoptera naspram 544. Ukrajinski vojni analitičar za Direkt objašnjava kako bi se borba odvijala. It will be missiles attacks after this evasion. Trying to destroy the command and control and critical infrastructure, and of course they will try to destroy Ukrainian land forces, and only after this Russia will use landing operation. Ali naravno, baš zbog velikog broja ukrajinskih dragovoljaca, ruske snage na granici morale bi biti znatno veće. If Ukraine now has like 200,000 and together with reserve it could be like 500,000, so Russia could should have like 300 or maybe 500 and even more soldiers to have comfortable conditions. Dakle, ruskih 100,000 vojnika uz granicu o kojima se govori svaki dan nisu dovoljni. Ako se kreće sa takozvanim radikalnim ciljem, odnosno potpuna okupacija Ukrajine, definitivno 100,000 ljudi ne znači puno. Drugim rječima, to im ne bi bilo dovoljno za tako nešto. Danas je ukrajinski predsjednik dekretom povećao broj profesionalnih vojnika i podigao im plaće. Start prehodu Ukrajine na profesionalnu armiju, цей указ не тому що скоро війна, цей указ для того щоб скоро і надалі був мир. Prvi put nakon dugo vremena oglasio se i Vladimir Putin. Nakon sastanka s mađarskim predsjednikom Orbanom poručuje NATO-u da je proširenje saveza na Poljsku, Rumunjsku i Baltičke države bilo kršenje dogovora. Сказали одно, сделали другое. Как у нас говорят в народе, кинули. Ну просто обманули. Ладно, хорошо. Представим, что Украина страна НАТО и начинает эти военные операции. Нам что, воевать с блоком НАТО? Ну кто-нибудь об этом, хоть что-нибудь. Now it's kind of 50-50, but I hope that in several weeks it will be just less than 10% after Russia understands the situation. Yeah, if Russia understands that it's no chances to make a successful operation. I hrvatski i ukrajinski vojni analitičari slažu se da sva sila vojne pomoći Ukrajini koja stiže iz Amerike i Europe ne bi bila ključna u eventualnom sukobu, ali itekako može pomoći kao sredstvo odvraćanja i obrane, odnosno sredstvo za izbjegavanje sukoba.
a to je ono što svi, barem deklarativno, žele.